Ono što bih htio kazati da ovo, ja mislim, prvi put 8 godina da smo nas dvoje s medijima. Da. A vidimo se svake godine, to isto nešto govori i jako mi je drago da je ova prigoda posebna prigoda, prigoda gdje ovaj Centar za djecu Zagreb dobio svoju novu dimenziju ovdje na Jarunu, gdje ćemo, zahvaljujući vašim aktivnostima, vašim vrijednim stručnjacima, djelatnicima, omogućiti odgovarajuću skrb za djecu do 7. godine starosti, njih oko 25 prema ovim kapacitetima koje imamo danas. To je samo dio aktivnosti diljem Hrvatske, gdje imamo otprilike 25 ovakvih centara, 14 državnih, 11 još drugih koji pružaju ovu vrstu usluga. Imamo oko 3000 djece koje su trenutno u situaciji da se o njima institucionalno brinemo, što je itekako važan broj, značajan broj, ali pokazujemo snagu društva da je načelo solidarnosti koje je temelj svake zajednice, svakog društva, svakog naroda najbitnije, i tu solidarnost moramo najviše pokazivati prema onima koji su najranjiviji, a to djeca, mala ili ona koji imaju neku vrstu poteškoća, uistinu i jesu, i zato cijeli ovaj sustav socijalne skrbi, sve aktivnosti koje radimo, povećanje sredstava, poboljšanje zakonskog okvira, brže reakcije, više stručnjaka, veća briga, i kada je riječ o udomiteljstvu i kada je riječ o posvojenju, sve su to iskoraci koje smo napravili u našim mandatima i koje ćemo raditi i u buduće, jer smatramo da je takva briga o djeci jedna od temeljnih zadaća svake države, svakoga društva, i zato čestitam svima koji ovdje požrtvovno rade, koji se trude, vama ravnateljice, osobito na angažmanu, i svim vašim suradnicima i suradnicima, i naravno ministru i cijelom njegovom timu, i zadovoljstvo mi je da smo danas zajedno na Jarunu. Hvala vam lijepo. Hvala vam.